Dok, i kad su mikrofoni isključeni, tako da naučili smo nešto. Ajde, realno, koliko ste se dugo zafrkavali na tu temu? Pa iskreno nismo vidjeli taj video, sigurno jedno 8-9 mjeseci dok nije izašao na internet, ali onda kad je izašao, mislim da su ga svi vidjeli. Ajmo se vratiti na ozbiljna pitanja. Borna, evo, za vas za početak. Prošlo je sad par mjeseci od tog svjetskog prvenstva u Kataru sa nekim odmakom. Kako gledate na vaš osobni nastup na tom svjetskom prvenstvu? Koliko ste zadovoljni? Je li mislite da je moglo malo bolje, puno bolje? I je li vidite sad ovaj početak kvalifikacije kao priliku da se još dignete taj standard vaših nastupa u dresovati? Pa, sigurno nakon uspjeha na svjetskom prvenstvu da smo svi kao kolektiv jako zadovoljni, pošto smo svi morali neki igrači ispunjavati malo drugačije zahtjeve nego inače, jer ipak se igralo protiv dosta teških protivnika tamo na svjetskom prvenstvu, ali definitivno da uvijek ima prostora za više, da smo mogli, ja osobno mogli još igrati ofenzivniji nogomet, ali kažem, na svjetskom prvenstvu je bilo dosta drugačiji stil igre, pošto su ipak protivnici bili takvi kakvi jesu. Ali na kraju dana je najbitnije taj kolektivni uspjeh što smo uspjeli ostvariti na kraju i nadam se da u ove kvalifikacije ćemo ući uspješno isto tako.